kad djele ženu nekoga hoće da uputi, svi neprijatelji dina kad bi se sakupili da ga odvrate od vjere u Allaha, nisu u mogućnosti. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Kad Allah subhanahu wa ta'ala nekog roba hoće da uputi, otvori mu srce spram Islama. Koliko je pojedinaca koji su roditelji, majka i otac, sredina je, odvraćali od pravoga puta, zazirali ga od Islama, da ne prihvati Islam, da bi na kraju postao dosljedan sljedbenik i onaj koji kasnije poziva oca i majku i rodbinu u Islam. Takvih primjera na pretek, što dokazuje da uputa je otvorena svim i da Allah subhanahu wa ta'ala kad nekoga hoće uputiti, nema tog spletkaroša koji je u stanju da ljude odvrati, bilo progonima, bilo zatvorima, bilo ne znam kakvim metodama koje šeitan nekad predstavlja i stavlja pred ljude kao uzrok da time odvrati da što prije istina ne bude dostavljena do čovjeka, kao što su mušnici u Mekki činili prema prvim vjernicima i sljedbenicima poslanika alejhiselatu vesselam. Sve moguće mjere neprijateljstva su htjeli pokazati prema sljedbenicima pravoga puta. Šta je na kraju bilo? Da ona poniženi Arapi, prokleti od Allaha subhanahu wa ta'ala vjernika, nestali poniženje na ovom svijetu prije onoga su doživjeli. Ebu Leheb i slični koji su prkosili Allahovoj riječi.